أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين أن تغفر لنا وترحمنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Hvala neka je Allah uzvišenom onome kako me se uzdižu lijepe riječi i dobra djela. Neka je salavat na Allahovog poslanika i njegovog miljenika, onoga koji ljude podučavao dobru i najistinitijim i najljepšim govorom govorio. I neka je salavat i Allahova milost na sve oni koji slijede vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, koji govore lijepe riječi i slijede ono što je najljepše. Ovaj večerašnji govor upućujemo onima koji druge ljude podučavaju dobro, pozivaju ka dobro. Da opomenemo prvo sebe, onda i njih na lijepu riječ i kako se ona može iskoristiti. Kelimetov tajiba, lijepa riječ, korisna riječ, kako je onaj ko poziva u dobro može iskoristiti, kako njom može druge usmjeriti, pridobiti njihovu pažnju, prići njihovim srcima i ako Bog da, znači, doći do stepena onoga ko može da ih, znači, usmjeri na dobro, kako da ih odvrati kakvog ružnog djela, kako bi svakako lakše ljude, znači, pridobili za hajr i za korist u ovome ummetu. Pa govor ovaj, znači, o lijepoj riječi upućujemo njima. Jer Allah uzvišeni na nekoliko mjesta u svojoj knjizi poziva nas da govorimo ove lijepe riječi i navodi nam primjere ove lijepe riječi. A sam Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozivao je u lijep govor, pa bi katkad, znači, govorio da vjernik koji vjeruje Allaha i sudnji dan neka govori ono što je dobro ili nek šuti. Pa pod ovom lijepom riječu, prije svega misli se na onu riječ koja, kad je čovjek kaže, ostavlja lijepog traga onome koje čuje, koja biva ko kakav mehlem za uši. Također ta riječ, znači, ostavlja lijepog traga ne samo na uši, nego i na srce. A odjednom ta osoba koja nam kaže lijepu riječ postaje bliska našem srcu. To je ona riječ koja ostavlja lijepog traga u dušama drugih ljudi, pa se sjećaju uvijek toga, te lijepe riječi kad im neko uputi. Ostane kod njih lijepog, znači, lijepog nekakvog traga i korisnog. To je lijepa riječ koja rađa korisnim djelom u svakom, znači, vremenu i u svakom vaktu. Njom se otvaraju vrata dobra, tom lijepom riječu. Biva kao vrata, ključ za vrata dobra, a svakako s ovom lijepom riječu se zatvaraju mnoga zla, vrata zla. Ova riječ od njene osobenosti jeste da ona nikog ne uznemirava, nikog ne vrijeđa, ne čini čovjeku od srca ni njegovu dušu, znači, ne čini je uznemirenu zbog ove lijepe riječi. Nego što tako šta više, znači, čovjek priželjkuje da čuje tu lijepu riječ. Njena korist je očigledna i u svaku doba, znači, jel ima svoju korist i svakak svoj plod. A svakako cilj njen je da se, znači, čovjek usmjeri na ono što je korisno, što će mu koristiti na ovom i na budućem svijetu. Lijepa riječ ima mnoge svoje vrijednosti i odlike i sevape i nagrade. Pa prva od tih koristi jeste korist koji nas pominje uzvišeni stvoritelj u suri Ibrahim u 24. i 25. ajetu. A to je da lijepa riječ u svakom doba dana ili noći, u svaku doba godine daje svoje plodove. I da je lijepa riječ, primjer lijepe riječi kao primjer lijepog stabla, lijepog plodonosnog stabla, voća nekakvog, jel? Koji ima čvrsto korenje u zemlji, a daje plodove svoje stalno, uvijek, uvijek. Pa poslušajmo ovaj ajet iz Allahove knjige iz sure Ibrahim 24. 25. ajet. Kaže uzvišeni stvoritelj: Alam tara kejfa daraba Allahu mathalan kelimetan tajibetan ke šađaratin tajibe. Jesi li vidio kako tvoj gospodar navodi primjer? Kaže, primjer lijepe riječi poput
primjera lijepog i plodonosnog korisnog drveta. Asluha thabitun wa faruha fis sama. Njen korijen je, kaže, čvrst, učvršćen, a kaže njene grane, grane tog stabla su podignute ka nebesima. Tu ti ukulaha kulla hin bi idni rabbiha. Ona daje svoje plodove, kaže, stalno, neprestalno daje plodove svoje i to sa dozvolom njenog gospodara. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Allah navodi ljudima primjere ne bili se oni opomenuli, ne bili oni pouku uzeli. Kaže Ibn Kathir u komentaru ovog ajeta da Allah uzvišeno poređuje, znači, lijepu riječ sa ovim plodonosnim stablom koje daje non stop plodove. Kaže, lijepa riječ je riječi šahadeta. Ashhadu an la ilaha illallah. Svjedočim da nema drugog Boga koji zaslužuje da bude obožavan osim Allaha. A kaže, primjer lijepe riječi poput primjera stabla, kaže, to je vjernik. To stablo je vjernik, a riječi su šahadet. Ta riječ je, kaže, duboko ukorijenjena u zemlji, to jest, ove riječi su duboko ukorijenjene u srcu vjernika. A njene grane su, znači, podignute ka nebesima, to jest, kaže, Allah uzvišeni plodove koje vjernik, znači, s tim svojim lijepim dijelima, znači, postiže, podiže se, Allah se uzvišno stalno podižu ka dijela vjernička, kaže, ka nebesima, ka uzvišnom stvoritelju. Ovo se prenosi, znači, od nekocina ashaba, koji je, kaže, Alija ibn Abbas, zatim Sejid ibn Žubej i Vikrim od drugih generacija, znači, Dahak i Mujahid. Kaže, to je primjer vjernika muslimana, jer njegov govor je uvijek, kaže, lijep i koristan. Njegova su dijela uvijek ispravna i zdrava ili dobra, jer je vjernik poput, kaže, stabla, palme. Neprestalno njemu se podižu dobra djela ka njegovom stvoritelju svakoga dana, kaže, i to u svakom vaktu, znači jutrom i večeri, i, kaže, sredinom dana i sredinom noći, i ovako se bilježi, znači, od sudija i drugih, znači, od Abdullah ibn Suda da su rekli, znači, vezano za ovu lijepu riječ. Zatim navodi Imam Buhari ovdje hadis Abdullah ibn Omara koji je zabilježio Imam Buhari, a ima više rivajeta kod imama Ahmeda i drugi sakupljača. U kojem se spominje, kaže, da jedne prilike Abdullah ibn Omer rekao, ispričao, kaže, bili smo kod Allahu poslanika, pa je pitao nas, ahbiruni an šeđeretin tušbihu, kaže, ređul muslim, obavijeste me, kaže, o stablu koje sliči čovjeku muslimanu. La jeta hatu varakuha, sajfan vela šeta, kaže, lišće mu ne opada ni ljeti ni zimi, va tu tjukulaha fi kullihin, bi idni rabbiha. A daje plodove svoje, kaže, stalno sa dozvolom svog gospodara. Pa kaže Abdullah ibn Omer, pa sam ja u sebi odmah, jel, fevaka fi nefsi, misli se, odmah mi je naupalo, jel, tako je rekao da enaha nahle, da je to, znači, palma. A vidio sam, kaže, Ebu Bekra i Omera kako šute i ne pričaju, jel. Ovako stoji u ovom rivajetu. U drugom rivajetu stoji, kaže, da je on, kad se osvrnuo oko sebe, vidio da je on najmlađi među tim ljudima, ashabima koji sjedili sa Allahovim poslanikom, pa je rekao, kaže, fastahijit, pa me bilo stid. Pogledaj, dragi braći, koliko nama nedostaje ovaj sad edeb, jel, ovog stida pred starim osobama. Naćete, u društvu sjedi hafiz, pamti Allahu knjigu, a vamo jučer počeo, ne znam, čitati neke knjige i on sad drži fetve, predaje, on govori šta je vidio na internetu, prošlo od nekog šeha, govori, tumači ajete. Abdullah ibn Omer se stidio, znači, da kaže, mada je znao ispravno, međutim, znači, stidio se ti ashaba, da ispred njih govori, šuti Ebu Bekr i Omer šuti. Pa je nakon toga, kaže Rasul sam, kad su oni, znači, spominju se u rivajtu da su, kaže, počeli ljudi nabrajati, znači, stabla ili drveće koje raste po pustinji, pa je rekao Rasul sam, hije nahale, tu je doista, kaže, palma. Pa kad se završio taj razgovor, kaže, ispričao je svome ocu, rekao je, doista, oče, bilo mi je naupalo da je to palma, pa je rekao, kaže, što te ispričao da govoriš, kaže, vidio sam tebe, Ebu Bekra, da šutite. Pa mi je bilo, kaže, mrsko ili fekarihtu, misli se, neugodno mi je bilo da kažem bilo šta, a vi šutite. Pa je rekao Omer, kaže, lijen takuna kulta habba i lejem kada, kada da si to Bog nam rekao, kaže, to mi je bilo draže nego to i to, znači, od imetka dunjalučkog. Pa ovdje se spominje da je to palma, jel, da je palma drvo koje, znači, čiji plodovi ne opadaju. To jest, znači, ona daje svoje plodove neprestalno i od nje se ništa ne baca. Čak i oni košpice, kažu palmine, imaju veliku kaloričnu vrijednost, pa se u vrijeme Rasula Sosne, kaže, koristilo bi se u kovačkim radionicama, pa bi se potpaljivale poput uglja, jer daju veliku temperaturu, pa bi se, recimo, u kovačkim radionicama koristilo za spravljanje oružja i oruđa, jel?
grane za pokrivanje, znači onaj pravljenje znači hladovine, stubovi palmine drveće samo znači za gradnju građevina. Uglavnom od nje se ništa ne baca, čak znači ona grana na kojoj rastu datule i ona sama znači od nje se prave metle kojima se mete. Jel? Znači nema ništa za baciti. Kažu komentatori dalje, znači ovog hadisa, kažu ovdje Allah uzvišeni navodi nam kaže primjer u ovom ajetu, primjer lijepe riječi poput kaže poput plodonosnog stabla, a to je kaže palma. Palma u džennetu, kažu palma u džennetu. Pa lijepa riječ koju mi govorimo kao da znači kao da smo njome zasadili palmu u džennetu, koja kaže daje svoje plodove, kažu neki komentatori kažu daje i jutrom i večeri. Znači svaki dan, jutrom i večer. Mada takvog znači stabla na dunjalku sad nema, ali u džennetu svakako Allah će dati. Neki kažu svakog mjeseca i to bi bilo puno. Zamisli da ima voće nekog koji rađe svaki mjesec, jer znamo da kod nas obično jednom godišnje rađa. Neki kažu svaka dva mjeseca, treći kaže svaki šest mjeseci. Međutim, znači ovdje svakako jel, onaj, misli se na dženecko stablo koji daje, prema, po Allahovoj dozvoli, znači daje plodove svoje u svakom vremenu. Da li to bilo ljeto ili zima, a to je ta lijepa riječ koju može vjernik stalno znači, da iskoristi, ništa ga ne sprečava. I to pod dozvolom svog gospodara, znači da čovjek znači, može svaki dan da upotrebi lijepu riječ i da sa njom, ako Bog da postigne ovo veliko dobro i ovaj hajrit. Pa to je prva vrijednost ove lijepe riječi koju nalazimo u Allahovoj knjizi. Zatim, draga braćo, uzviše stvoritelj naređuje nam da govorimo lijepe riječi. A Allahova naredba za sobom povlači znači, odgovornost ili vudžub da čovjek govori lijepe riječi. Pa kaže, وَكُولُ لِنَّاسِ حُسْنَا i ljudima govorite dobro, ono što je dobro i lijepo. Znači, ne kaže, ni nam naređuje da govorimo ljudima ružne riječi, nego govori nam, znači, naređuje nam da govorimo lijepe riječi. Pa ako čovjek već mora da govori, neka kaže ono u čemu je dobro, što je lijepo, korisno, jer svakako ovo je osnova na kojoj treba da gradimo naš odnos prema drugim ljudima. Znači da im uvijek govorimo dobro, prepučujemo dobro. A ako nemamo šta dobro kazati, bolje da šutimo ili da se od njih maknemo. I to je Allahova oporuka. وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ لَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. Također uzvišeni stvoritelj kaže i reci moji robove neka govori ono što je najbolje od govora. Znači ne samo dobar govor, nego biraj najljepše riječi ljudima. Govori. Najljepše. Vahudu. Vakulli ibadi je kulleti hiel ahsan. I govorite ljudima ono što je od najbolje govora, što je ahsan, znači najljepše. Dalje je također uzvišen stvoritelj, draga braćo, govori nam da nema dobra za nas u mnogim sastančenjama našim, osim ako će to, znači, naše druženje međusobno, razgovori naši međusobni biti radi koristi, radi hajra koji ne samo za nas daje, nego za druge ljude. Pa u suri Bekara kaže nam, ili u suri An-Nisa, u 114. ajetu, la hajra fi kathirin min najwahum. Nema, kaže, mnogog dobra u mnogim njihovim tajnim sastancima, znači sa šaptavanjima. Illa men amara bi sadaqatin. Osim, kaže, za onoga ko naređuje da se daje sadaka. Evo ma'ruf, evo islahum bejnen nas. Ili onoga ko naređuje kako dobro djelo da se čini, ili islahim bejnen nas, ili da se znači popravi odnosi među ljudima. Znači u ova tri slučaja uzvišeni stvoritelj govori da je ima dobro u našim međusobnim sašaptavanjima ili dogovaranjima, tajnim sastančenjima, a mimo toga nema. Znači ili da, znači, da se znači naređuje da se dadne nekom sadaka, da se pomogne kakav znači, čovjek potreban, udovica ili jetim ili siroče, ili da se naređuje kako lijepo djelo da se učini, da se dogovara oko toga, ili da se naređuje da se znači izmiri među ljudima. وَمَا يَفَلَ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ وَجْهِ اللَّهِ. Ako to bude, kaže, učinio, وَمَا يَفَلَ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. Ako bude to radi Allaha činio, znači tražeći Allahu zadovoljstvo, Allah će mu doista dati, ili mi ćemo dati doista, kaže, veliku nagradu. Velika nagrada pripada, znači, onome ko radi korisnog se, znači, druži, i radi znači ovih lijepih riječi u kojima je korist svakako sastaje. Dalje, Allahu se uzdižu samo lijepa djela i lijepe riječi. Znači lijepu riječ kad je znači kažemo nekome, ona se samo uzdiže Allahu uzvišeno. Dok ružna djela i ružne riječi svakako, znači Allah ih ne prima, neće ih primiti, neće za njih dati nikakvu nagradu. Čak šta više, znači one će biti nama zabilježene i znači će čovjek govarati. Pa kaže uzvišeni stvoritelj: "Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-amalu as-salihu yarfa'u." Allahu se uzdižu lijepe riječi i dobra djela sa njemu dižu ili podižu. Lijepa djela i lijepe riječi. Pa nas uzvišeni stvoritelj u ovim ajetima obavještava da onaj ko govori lijepe riječi, one daje mu plod svako doba dana i noći.
I ta lijepa djela, znači ona biva i svakako povodom ti lijepi riječi, pa ove riječi lijepe koje izgovara u njima se otvaraju nebeska vrata. Pa biva je zabilježena kod našeg gospodara i on ih primata. I biva je primljene, znači primljene sa dozvolom našeg gospodara. U sunnetu Allahu poslanika s.a.v. također došlo je nekoliko, znači, lijepih nagovješta, lijepe nagrade za onoga ko govori lijepe riječi. Pa kaže Resul s.a.v. Ittaku nara wa law bi shiqqi tamratin. Kaže, čuvajte se džehennemske vatre, makar sa pola hurme. A onda kaže, pošto nemaju svi ljudi, nemaju znači sadaku da udjeli, kaže, fa illam tajidu, ako ne možete naći, ako nemate ni to, kaže, fa bi kelimatin tayyibe, onda makar sa lijepom riječju. Onda se makar sa lijepom riječju čuvajte se džehennemske vatre. Pa vidimo da lijepa riječ čovjeka štiti od džehennemske vatre poput sadake. Znači, ako nemaš novca, pa ne možeš pomoći nekome sadakom, ali možeš svakom kazati lijepu riječ, kompliment kakav, ljubaznu riječ kojom ćeš ga postaći na dobro ili umanjiti možda kod njega zlo ili ga razveseliti makar ili znači u njegovo srce unijeti tračak nade, radosti. Ali svakako možeš to uraditi i time znači učiniti dobro djelo kojim ćeš zabilježiti sebi znači svakako spas od džehennemske vatre, a i djelo koje je slično sadaki. Dalje kaže Resul sallam, innal abdala yatakallamu bi kalimatin min ridwanillah. Doista kaže čovjek Allahu rob nekad izgovori riječi u kojoj sam riječ u kojoj Allahu zadovoljstvo s kojim postigne Allahu zadovoljstvo. La yulka laha bala. To je riječi on ne pridaje značaja, znači ne osvrće se na nju, misli da ona nije važna ni bitna. Kaže yarfa'u biha darajat. Allah uzvišen zbog te riječi podigne na visoke stepene i darađe. Zbog te jedne riječi, zbog te jedne riječi. Pogledaj dragi brate i uvažena sestro. Možda kad nije ono, jel, ne razmišljam o tome da ta naša riječ lijepa, naš lijep gest, urodit može plodom, možda ćeš nekoga razveseliti, odmati od njega tugu, dat mu postrek, recimo, možda je se dvoumio, hoće li, neće li, urati kako dobro djelo, a ti ga još bodriš i učvrstiš, mi se na to ne osvrćemo, a to možda bude razlogom da on krene pravim putom, pa da uzvišen gospodar, znači nama zbog te lijepe riječi, znači svakako podijeli naše deređe u džennetu zbog te jedne lijepe riječi. Pa lijepa riječ biva razlog da budemo spašeni od džehennemske vatre. Nekad smo možda kazali kako lijepu riječ ili možda je još imamo priliku da je kažemo, pa uzvišeni stvoritelj može je primiti od nas. Primiti od nas pa nas zbog te riječi spasiti na dan kad čovjeku neće koristiti ništa od čistog srca, osim čistog srca. Nećemo koristiti ni metak ni sinovi. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi kalbin salim. Dan kada neće čovjek koristiti ni imetak, a ni djeca, a spas će samo onaj ko dođe pred Allaha čistog srca. Također uspoređuje Resul samo znači u lijepu riječ sa sadakom, sa sadakom. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem. Lijepa riječ je poput sadake, poput sadake. Dovoljno je, braćo, znači ovoj lijepoj riječi važnosti i stepena i počasti da Allah uzviše izjednači sa sadakom. Da ima nagradu sadake. Kao što sadaka, pogledajte, dragi braćo, kaže briše i gasi dobra djela, loša djela, hatiat, znači ružna djela. Ovom lijepom riječu mi slično njome, znači isto tako gasimo kod ljudi njihovo, recimo, njihovo nekako neznanje ili njihovo udaljenost od Allahove vjere ili tu njihovu zabludu u koju su možda upali, pa ih znači tom lijepom riječi znači svakako znači vraćamo na pravi put. Nastojimo izvući iz onog belaja u koji su upali. Također od blagodati i vrijednosti i savapa i nagrade koje Allah daje za ovu lijepu riječ jeste isto tako da je sam Resul sallallahu alejhi ve sellem preporučivao da se govori lijepe riječi i samo za lijepu riječ rekao da je bolja od šutnje. Znači šutnja je za čovjeka bolja ako nema šta pametno kazati. Međutim, samo lijepa riječ je bolji stepen u šutnji. Ako imaš šta lijepo da kažeš, onda to nemoj krit, nego kaži. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, "Yu'minu billahi wal yawmil akhir." Ko bude vjerovao u Allaha ili ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, "falyakul lin khayra," neka kaže ono što je dobro, "aw liyasmut," ili nek šuti. Neka kaže ono što je dobro ili nek šuti. Predaje mu tefeku na lej. Pa od koristi znači ovog našeg vjerovanja u Allaha dželešanu i svakako vjerovanje u sudnji dan, da će doći dan kad će ljudi polagati račun za svoje djela. Jeste to, draga braćo, da vjernika to bodri i da govori samo ono što je dobro, a da s druge strane, ako nema šta dobro ponuditi ljudima, nema šta lijepo kazati,
ono u čemu će biti hajr i za njega i za druge, onda znači svakako treba da ostavi to i da znači da se drži šutnje. Ako neće reći nešto što će znači približiti njega, a i drugi je znači Allah uzvišeno, bolje neka šuti. Od Abdullah ibn Omara spominje se od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: "Fil dženneti gurafun yura zahiruha min batinha." Kaže, doista u džennetu ima i sobe čija se, kaže, vanjština vidi iznutra. Doslovno tako, znači kao da su prozirne, znači iznutra se vidi šta je svana. "Wa batinuha min zahiriha." A isto tako, kaže, svana se vidi unutrašnjost njihova. Pa su pitali ashabi, znači, među njima, kaže, Ebu Malik al-Ašari, "Limen hi ja Rasulullah, kome će biti te sobe Allahu poslaniče u džennetu?" Znači, te prelijepe sobe takvog opisa, kome će biti? Pa kaže Rasulullah, "Limen je tabel kelame, onome ko, kaže, bude uljepšao svoj govor." Ko bude nastojao da njegov govor bude uvijek lijep, da budu riječi pozitivne, da budu dobre, korisne, lijepe. Znači, onom ko bude uljepšao svoj govor, kaže, "Vapa ame ta'am," i ko bude, znači, drugima udjeljivo hranu, hranio gladne, "Vabata van nasu nijam," i bude, kaže, provodio noći u ibadetu, toga drugi ljudi budu spavali. Predaj bilježi Tabarani Hakem, kaže Šejh Albani za nju da je vjerodostojna, vjerodostojna. Pa pogledajte, braćo, će velika nagrada za onog ko bude birao od govora, mada govora ima svakako, ali birao one najljepše riječi, koje će biti korisne i njemu i drugima. I njemu i drugima. Ovo su, znači, neke vrijednosti, znači, i savapi koji su, i nagrade koje su, znači, popravljene svakako za lijepe riječi. Uz lijepu riječ, draga braćo, obavezno trebalo bi da bude da ide i uz nju, znači, i ozareno, nasmijano, veselo lice. Znači, kad nekom govorimo lijepe riječi, da ne budemo svrknuti, nego da opet uz to ide osmijeh. Da uz to ide osmijeh. Zato, draga braćo, znači, da bi drugima dobili njihova srca, da bi stekli njihovu naklonost, da bi kod njih mogli da eventualno, znači, djelujemo i da promijenimo nešto od onog možda u što su upali, ili da kod njih popravimo nešto što im fali i nedostaje, svakako moraju se približiti, ali mora biti ta lijepa riječ i uz nju lijep odnos, lijep neka ozareno lice ili osmijeh. Pa, znači, ozareno lice i, kaže, jednostavnost u odnosu prema tim ljudima, da se, znači, prema njima ponašamo nadmeno, nego spustimo na njivo nivo, da budu jednostavni, znači, prema njima da se odnosimo prirodno, u razgovoru sa njima svakako to će, draga braćo, biti razlogom da, znači, te osobe pridobijemo. Da im barem bude ugodno u našem društvu. Da im barem bude ugodno u našem društvu. Spominje se od Džabira ibn Abdullah, draga braćo, da je rekao za Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, "Mara ani Rasulullah, sallallahu alejhi ve sellem, illa ibtasama fi vajhi." Nikad me nije vidio Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nikad me nije ugledao, susreo, a da mi se nije nasmijao u lice. Da mi se nije nasmiješio, znači dao mi osmijeh taj svoj. Da mi nije darao osmijeh. U predaju od Ebu Darda spominje se, a bio je ashab Allahov poslanika, jedan od Ensarija, spominje se, kaže, da bi kad god bi Ebu Darda, kaže, pripovjedao nešto da Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem pričao, znači od govora njegovog ili postupaka njegovi, kaže, uvijek bi se smiješio Ebu Darda, smiješio se. Pa je to primijetila njegova supruga i rekla, kaže, "Ja, Ebu Darda," kaže, "bojim se da ti ljudi ne kaže spobdalio, spoludio," kaže, "uvijek se smiješ kad nešto govoriš od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem." Pa je rekao, kaže, "nikad nisam vidio ni slušao poslanika, a da nije, kaže, nasmijan bio." Znači, to je bila, kako bi kazali, većina njegovog onog, jel, ponašanja među ljudima. Znači, pa ljudi ne govore šta hoće, ali ja, znači, prenosim od njega što sam ja naučio. Kad god bi, kaže, vidio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, uvijek bi bio nasmijan, jel? Uvijek bi bio nasmijan. Pa je dovoljno bilo, draga braća, da ljudi, znači, je susretno jedan put Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, pa da prema njemu osjećaju poštovanje. A onaj ko bi se sa njim duže družio, neminovno bi ga zavolio zbog tog njegovog jednostavnog odnosa prema ljudima. Znači, jer bi, znači, prema ljudima bio blizak, sjedio bi pored njih, ne bi se uzdizao iznad njih, oblačio odjeću koju oni jedu, jeo zajedno sa njima, posjećivao ih u njihovim kućama, ne bi ih nikada vrijeđao ni psovao, obraćao se lijepim riječima, nastojao da izbjegne bilo kakav vid ezijeta njihovog. Sam, kaže poslanik, kako ga opisuju, dugo bi, kaže, šutio bi više nego što bi pričao. A kad bi govorio, govorio bi najistinitim govorom. Ne bi govorio bez potrebe. Bez potrebe, znači ako nema potrebe, ne bi govorio. Nije bio, kaže, onaj koji je grub prema drugima, niti surov. Niti je, kaže, ikada glasno govorio vičući, znači viku praviti od Igal Galamu. Nikada nije druge kritikovao u smislu da nije im nalazio mahane, kaže se,
a ja, onaj koji manjše drugim ljudima, nalazi kod njih znači ne, onaj nedostatke. Niti je bio, kaže, bezobrazno govora. Govorio bi istinu i ne bi govorio osim kada zato očekuje se nagrada, za taj govor očekuje se nagrada. Znači, govorio bi govoru koji ima koristi i sebab i nagrada. Pa ovo bi trebalo da, da budu kod nas, znači isto tako, da budu osobenosti, da uz ovaj lijep govor, znači uvijek imamo i osmijeh koji drugima darivamo i da svakako, znači, nastojimo ovome slijediti Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i možemo svakako naći u njegovom sunnetu i njegovoj siri mnogo primjera iz njegovog života, znači u tom njegovom odnosu svakodnevno prema ljudima. Dalje, draga braćo i uvažene sestre, postoje riječi koje bi trebale da budu, znači konkretne riječi koje bi trebale da budu u našem riječniku svakodnevno, znači kad se obraćamo s ljudima. Riječi koje ih neće povrijediti, a koje će svakako kod njih, znači, izazvat određene, znači, lijepe osjećaje. A to je kad nam ko kako dobro uradi. Znači, da ne zaboravimo da, znači, zamolimo Allaha dželle da ga nagradi. Pa bi Rasul sam onome ko mu uradi kako dobro govorio, bi kaže džezakellahu hajra. Allah te dobrim nagradio. Ili ti, Allah ti, znači, dobrim platio. Znači, pa onome ko nam kako bilo, kako najmanje djelo, znači, uradi. Treba mu reći, ne znam viškrat, reći, Allah te nagradio. Džezakellahu hajra. Čovjek koji nešto radi, čini, da mu kažemo barekallahu fik, Allah ti bereke dao. Bereke dao. Čak Srbi govore i kažu beričetna bila ova godina, jel? Kod njih. Beričetna godina. Znači, molite Allah šano da mu dadne bereket, na tu se riješ svakako niko neće ljuti. Znači, onom poslu koji radi. Allah ti oprostio, Allah ti oprostio. Ili Allah se smilovao kad bi ovako uradio, kad nekom pokazio nešto, znači ako neispravno radi, Allah te smilo kad bi ovako uradio, ili Allah ti oprostio, bolje ovako da uradiš. Ako nam nešto isto tako uradi od korisnih stvari, da kažemo zahvalni smo ti ili zahvaljujem ti se, plemeniti brate, Allah ti se smilovao, uzvišeni, Allah nek se smiluje, o, izvini, oprosti mi dragi brate moj, halali mi zbog ovo što sam uradio, ako bi mi dozvolio da ti pokažem, ako bi mi dozvolio uvaženi brate, ne znam, da ja ovo uradim, kad vidimo na njemu nešto lijepo, novo da je obukao, nešto kupio sebi, da pohvalimo to, pa kažemo, maša Allah, la kuvvete illa billah, nema snage ni moći osim kod Allaha, maša Allah, ono što Allah hoće, to biva. Znači, da tim izražimo svakako svoje zadovoljstvo zbog onoga što je njemu se desilo i što, recimo, lijepo je postigao. Ako ga na nešto, znači, hoćemo nagovoriti da kažemo, ako ti ne bi bilo teško, plemeniti brate, da ovako uradiš ili da ovo, uvaženi brate, da ovo, znači, kažeš, izgovoriš. Znači, da pokušamo naći ove lijepe riječi kojima ćemo drugi ljude, znači, bodriti i svakako navesti. Riječi koje neće uznemiriti, koje će svakako biti milozvučne za njihove uši, kojima će smiriti njihova srca, isto tako, draga braćo, znači, učiniti nas dražim njima. Ja. Pa, u svakom slučaju, ove riječi trebale koristiti. Budući da se mi svakodnevno s drugim ljudima susrećemo i sa njima razgovaramo, postoje, draga braćo, određene adabi koje trebamo se pridržavati kada s drugima razgovaramo. Ne govorim ovdje o raspravi, nego, znači, općenito, znači, u razgovoru s drugim ljudima. Pa ovi adabi, znači, lijepo bilo da ih, ono, nekako, jel, pokušamo primijeniti. Prije svega, da uvijek naš razgovor s drugim ljudima, znači, bude mu cilj kakvo dobro, znači, da navođenje ljudi na dobro, znači, da ima ispravan i hajr cilj, da je cilj hajr, a nikako nekakva šteta. Znači, ni šteta ni tom čovjeku, ni drugim ljudima, nego znači hajr, hoćemo to govora, razgovora naše da izađe na dobro, kako dobro. Spomni se Ebu Hurejre da je rekao, Rasul sallallahu alejhi ve sellem, men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul li khayra aw liyasmut. Smo citirali u predaju, znači one mutafakun alej, onaj ko vjeruje u Allah i sudnji dan, neka govori ono što je dobro ili nek šuti. Pa znači uvijek da to do toga sjetimo. Nema potrebe da s ovim čovjekom ulazimo u razgovor, jer nećemo pričati o dobru, nego ćemo početi odmah gibet nekakav, i ako ne mogu ja tu presjeći, bolje nećemo ni pričati. Odo negdje drugo, odo s drugim nekim pričati s kim mogu. Ili ako će odmah početi vrijeđati, psovati, uznemiravati, nego znači da pokušamo taj govor držati u okviru dobra. Ako možemo, ako ne možemo, da, znači bolje se maknuti, da ne budemo znači tu, ako ne možemo to spriječiti, ako ne možemo spriječiti. Pa svaki govor u kom kaže ima korist, hajr, znači za onoga ko govori i za one koji drugi koji slušaju, to je govor koji svakako znači je pozitivan i dobar, znači nema štete svakako da u njemu sudjelujemo. I nadam se ako bude da ćemo od toga imati nagroj sa vam. Također, draga braćo, drugi edeb jeste, draga braćo, da se klonimo govora
bespotrebnog ili neistitnog govora ili govora znači od kog nema koristi ni dunjalučki ni ahiretski. Znači, pa ne smijete s ljudima razgovarati o dunjalučkim, znači nekakvim korisnim stvarima. O tome kako se kalemi voće i šta bi lijepo, ne znam, bilo za sad, sad ne znam, jesenje i tako to. Znači, o poslovima, znači onome što učemo je koristi dunjalučka u kojoj nema harama i o tome. Međutim, govoriti o neistini, o batilu nekakvom, znači o nečemu od čega nema koristi ni dunjalučke, a ni ahiretske, znači to je sve, znači govor besmislen, beskoristan. Znači, a toga se treba kloniti. Spominje se od Ibn Masuda da je rekao Adam nasi hataja jeum el kejame. Ljudi sa najviše griha na sudnjem danu, sa najvećim grijesima, bit će ektharum havdan fil batil. To su, kaže, oni koji su najviše, znači, bavili se batilom, neistinom. Znači, glupostima, govorom koji nema, znači, nikakve korisne dunjaličke ni ahiretske. Batil, nešto neistinito, nešto što, znači, nikakve koriste od toga nema. Od Selmana se prenosi da je rekao ektharu nasi zuruben jeum el kejame, ektharum havdan fi masijatillah. Ljudi sa najvećim grijesima na sudnjem danu, kaže Selman al-Farisi, bit će oni koji su najviše govorili, kaže, o griješenju prema Allahu šanu. Znači, koji su govorili o tome, znači, čije čitav govor i ono čime se bavili, bilo kako će pogriješiti, gdje se može šta ukrasti, ili gdje se može u zijan otići, haram, klađenje, kladionice, ne znam, i druge stvari, znači, harami, neposlušnost Allahu šanu. Pa takav govor, znači, svakako treba izbjegavati, vjernik ne treba u njemu da sudjeluje. Osim ako neće, znači, ljude od tog govora, znači, isprečavati ili pokušava da ih od toga odvrati, da ih, znači, od toga usmeri kao ono što je bolje. Također, draga braćo, treba se kloniti u tim razgovorima našim, da odmah ne ulazimo, draga braćo, u nekakve rasprave, diskusije, koje svakako obično ne završavaju dobro, odnosno ostavljaju traga, makar mi bili triumfovali tu, makar mi pobijedili svoje sagovornike, zatvorili im usta, ali ne ostavlja to, draga braćo, lijepog traga. Znači, kod onih koga si ti možda u toj raspravi pobijedio, on te opet neće tvoje ništa prihvat, on te još možda više zamrzi, pa je bolje da to, znači, ako se može, znači, ta rasprava se izbjegne, nego da, znači, pokušamo govoriti oko dobra i hajra, usmjeriti na dobro, kako, a rasprave, znači, one svakako imaju svoje drugo nekako mjesto i okruženje i s kim se treba raspravljati, ali s običnim ljudima, znači, nema potrebe s tim. Da bi nas postaklo na to da ostavljamo te raspravljanje, znači, zato što ima, rijetko ima kakve velike koristi. Spominje se da je Rasul rekao u predaju od Ebu Umame al-Bahilija ene za'imu bi bejtin fi rababil dženne. Ja sam, kaže, ili garantujem onome kuću kaže, okrilju dženneta. Znači, onome što okolici dženneta, blizini džennetskoj, liman tarakel mira'a, onome ko bude ostavio, kaže, raspravu, džidal to je, znači, raspravlja ili mra, kaže, va in kane muhekka, pa makar, kaže, bio u pravu. Znači, Rasul se obećava kuću u okolici dženneta, u okolini dženneta, onome ko ostavi raspravu, pa makar bio u pravu, makar znao da je isto njegovo stanje, ali neće da raspravlja se, bojiti se ovih loših posljedica, bojiti se da će, znači, možda i on u toj raspravi, mi često, budući da smo neuki, budući da ne znamo vlada sobom, možda u toj raspravi, možda mi smo u pravu, ali prevršimo granicu, pa možda čovjeka povisimo to na njega, pa možda povrijedimo, kažemo ono što nije, što ne smijemo kazati, nagovorimo se, povrijedimo njega osjećanja, kažemo ono što nije pri njemu, znači pretjeramo u tome i onda, znači opet nema efekta, makar bili u pravu. Pa onome ko ne zna sobom vlada, svakako bolje znači da izbjegava to i svakako postiće, znači, ovu veliku nagradu koju da sam obećao. Također, da bi rečao, nije dobro da čovjek, znači, kad s drugima razgovara, ovoga se treba kloniti. Znači, da nastoji, da on bude taj koji sam on priča, govori, koji, kako bi kazali, smala, on vodi razgovor, znači, i on sam o svemu sve najbolje zna. Šta, o čemu god se počne, on ima da nešto da kaže, da ono, jel, nekad i laže, jel, i umišlja, i govori, i mota, zavrće, nego, dragi braćo, razgovor, jest razgovor, znači, ti poslušaš što drugi imaju kazati, da slušaš šta oni govori. Pa, da uzmeš svakako i ti riječ ako ćeš okrenuti to na kako dobro. Ali samo da čovjek ono, jel, uzme sebi za pravo da on o svemu priča i o svemu da govori on, a da drugi trebaju samo da sluša, onaj, to je svakako od pretjerivanja i nije dobro to, dragoće, nije dobro. Spominje se u predaju Rasul sallallahu alejhi ve sellem rekao وَإِنَّ غَدُكُمْ إِلَيَّ وَغَدُكُمْ مِنِّي مَجْلِسًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ ثَرْثَارُونَ. Kaže, doista najmrži od vas su meni i oni koji će biti od mene najudaljeniji na sudnjem danu od moga, znači mjesta sjedenja, kaže ثَرْثَارُونَ mutašeddikun, kaže, misli se ovdje, dakle, oni koji, znači,
koji preteruju u tom govoru, znači, koji žele da drugi ljudi kad oni pričaju da se ka njima okreću, znači, ili da se njihovi, znači, pogledi na nju usmjeravaju, da druge ljude zadive tim svojim govorom, kako bi u njihovim očima bili, znači, veliki, koji jednostavno preteruju u tom govoru, znači, nekakvom zamotavanju, ili da njihov govor bude kod Arapa, je to izraženo u smislu da ono, jel, njihov govor bude rimovan govor, jel, pa da time zadive ljude, da zadive ljude, bez obzira šta o čemu govorili, samo da, znači, ima nekakvu rimu, pa da ljudi ono, jel, na njih se osvrću, jel. Predaj bliže Tirmizi i kaže da je Hasan. Također, tako, braćo, trebamo da se, znači, u tim našim međusobnim razgovorima isto tako da pazimo da svakom čovjeku se obraćamo sa onim što njemu priliči, što njemu priliči. Znači, da ne govorimo ljudima, onima koji nešto ne mogu razumjeti, da ih ne opterećujemo stvarima koje ne mogu razumjeti. Da malu djecu ne govorimo o stvarima koje njima nisu još dorasli. Njima još nisu dorasli. Mala djeca još neće se ženiti, pa njih ne interesuje sad propisi braka, ni razvoda i tako dalje. Znači, ne možemo o tome govoriti. Hadž. Neš na hadžu se ne govori ljudima hadžama tamo više ženstvo i tako dalje. Ko što neki znaju. Pa o tome su puno hadžama, njima priča o padiletima više ženstva. A inače, na hadžu je zabranjen čovjeku da prosi, da bude svjedok i tako dalje i to. Znači, nemaš tu hadžama pričati tu priču. Kad krenu kući možda, jel, kad obave. Znači, svaki, znači, taj govor ima svoje, jel, mjesto, onaj. Likuli mekalin mekan, kaže, svaki govor ima svoje mjesto gdje se govori. Pa kažu, kad bi došao mjesec Ramazana, ima Malik bi zatvorio, kaže, knjige fikha. I onda bi uzeo Kur'an i kaže, sad je mjesec Kur'ana, sad samo Kur'an, znači, samo Kur'anu bi se posvećio. Znači, oni druge mesele, druga pitanja, to ćemo mimo Ramazana, ali sad je Ramazan, znači, pa tako, znači, i ovo, kad, znači, s nekim razgovaraš, nemoj ga optrećivati stvarima koje nisu do njega. Kažu, jedan od šejhova u Medini, zvao se Atije ibn Salim, podučavao bi djecu, poslaniku iz Al-Sanđami, Mekteb, znači, bio, jel? Pa bi dolazila djeca i bogati i siromašni ljudi. E sad, ono, sirotnija djeca kaže, on bi kod njih preskakao, idu iz fika poglavlja zekatu. Kaže, siromasi nemaju para, oni neće očevi imati, kaže, to ne more ni znat ta pitanja, znači. Pa preskoči, uči ono što je korisno, što je za njih, znači, nisu imali, ovo, tako spominju, jel, onaj, da ljude, znači, opterećeš onome što njemu neće trebati, znači, ni što ga se ne dotiče, jel. Spominje se u hadisu, Rasulullah s.a.v. rekao, lejse minna men lem jerham sagirena o jarfu šarafa kabirina. Nije, kaže, od nas onaj ko nije milosti prema mlađima i ne priznaje, znači, odlikovanost naših starih. Znači, njihovu čast njihov ne priznaje, znači, nema prema njima respekta, prema onima koji su stari. Prema onima koji su stari. Kako Rasul sam poštivao stari, drago reče, kaže, spominje se da je Ebu Bekr, kada je njegov otac onaj, dobio je svoga oca Ebu Bekr, Ebu Kohafe, kako se zvao, jel? Dobio ga pred Rasula, sallallahu alejhi ve sellem, a bio je sijet puno čovjek, bio je star čovjek, da izgovori šehadet pred njim, jel? Pa je rekao Rasul, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, zašto mi nisu rekao Ebu Bekr da ja odem njemu, zašto si ga dobio ovako staro pred mene, znači da se čovjek, jel, time opterećuje, da mora pješačiti, zašto nisi rekao ja bi otišao njemu? Znači, pogledaj respekta prema čovjeku koji, eto, hoće da izgovori šahadet, a nije čak bio ni musliman, međutim, respekt, znači, prema stariji osobi. Zatim je rekao, kaže, ofarbajte mu kosu, samo nemojte u crno. Jer je bio sjedio, znači, tamo se ofarba kosa, pošto je, jel, star. Znači, ali pogledajte kako poštivanje te starije osobe. Pa znači, treba svakako uvažavati, poštovati osjećaje drugih ljudi kako ne bi svakako njih povrijedili. Ili kako i ne bi opterećivali stvarima, znači, koji svakako nema potrebe da se time bakću. Jel? A nažalost, danas većina našeg govora, jel, pričamo o stvarima koje daleko su od nas, niti možemo šta promijeniti. I onda često, što je najzanimljivije, drago već, jel, raspravljamo o stvarima šta se dešava u islamskom svijetu, onda se zakačimo i posvađamo i udalje se srca, a ni jedan ni drugi ne mogu ništa zamijeniti, ni promijeniti, ni pomoć, ni odmoć, ništa, znači. Samo priča u halu. Priča o havu, znači ništa ne možemo promijeniti, a ono što je do nas, što bi mogli uraditi možda ovdje oko sebe i svog komšiluka, to nismo, nikako to da nam pane da to radimo, nego mi ćemo ispravljati i govoriti, onaj, takvim praviti, znači govoriti ovi ispravni, ovi neispravni, ovi ovakvi, ovi onakvi. Kako bi sve mogao da iskoristi, kaže, jel, daja, pozivač Allahu vjeru ovu lijepu riječ, na kojim svim mjestima, znači. Spominjit ćemo nešto od toga, znači, kao prijedlog, šta sve, gdje sve čovjek može da to upotrijebi. Pa prije svega, draga braćo, prilikom obraćanja ljudima, znači, od nekog čovjeka dozivaš, nemoj, izbjegaj da ga nazivaš po nadimku nekakvom.
ili hej ti, nego ako ima kakvu titulu, ti spomenu to, znači, spomenu to, tu titulu. Nemoj se limi da kažeš ako je čovjek, ne znam ja, doktor, liječnik, ne znam ja, magistar, spomenu to, jer to je ono što on zaslužuje. Jer sam Rasulullah kad se obraćao, kad je pisao pisma, kad je pisao Haraklu, tadašnjem vladaru rimljanskom koji je stolovao u Damasku, napisao i kaže na početku Bismillahirrahmanirrahim min Muhammed ila azimi Rum, od Muhammeda, znači Allahov poslanika, ka velikodostojniku rimljanskom, znači oni njega poštuju i to je njegova titula, znači. I čak i kao ono Kisri, opet, znači, ista riječ je upotrebljena, znači, poštujući njegovu titulu, da on ispred svoga naroda, mada taj čovjek, znači, šta je on imao od svoga vjerovanja, je li bio ispravan, nije ispravan, to je druga stvar. Međutim, znači, dužni smo da respektujemo to što ljudi imaju od nekakvih naziva, titula. Ne možemo, znači, govoriti mu, hej ti, Allahov neprijatelju i tako to. Daleko ćemo da gura s tim, jel? Nego, znači, da čovjeka pozivam po tom, poštujući to njegovo svakako, s druge strane, nećemo kod njega, znači, nikakav, znači, prođe imati. Dalje, znači, da ga oslovimo sa njegovim imenom koje mu je dato, koji su protiv njega odabrali. Nikako nekakvim nadimcima podrugljivim ili koji ga ismijavaju. Također, znači, da možemo to, znači, i u sebi samo, znači, ili pred tim čovjekom molite Allah šanu, znači, da njegovo srce, znači, uputi, da njegova prsa ka hajru, znači, rasprostrani, znači, ne bi li primio, ne bi prihvatio. Također, da ga vraćao, da priželjkujemo, dragi brate, da se on odazove, znači da bude tu kod nas prisutno, da ne budemo od onih koji samo kaže, na nama je da mi samo kaže nukimul huđe, da samo dokaz protiv ljudi ispostavimo, a on ne gore u džehennemskoj vatri što se nas tiče. Nego, dragi brate, da znači i mi želimo da ih izbavimo, znači da ih uputimo kakvom dobru, znači da imamo želju za tim. Pa pogledajte, dragi brate, zar Rasul sam nije mogao, znači odmah u Mekki još molite Allah, šanu, ovo gospodar moj, i kad mu je melek došao, znači kad mu je došao nakon povratka iz Tajfa, kad mu je došao melek Džibril, rekao mu o Muhammede, sa mnom je melek brda. Ako hoćeš samo da ova dva ahbešajn, ova dva brda, kaže, sruči na Meku, da ih sastavi i gotovo, nema Mekke više. Ako hoćeš samo da to učini, taj Rasul sam rekao da se nada će Allah uzvišen dati iz njegovog potomstva se rode dvije. Znači, potomci koji će obožavati Allah, šanu. Znači, nije priželjkivao to, znači, od tuda nemamo ni mi pravo da, znači, ljudima uskraćujemo dobro ili da, znači, odmah, znači, osuđujemo ih ili da im, znači, protiv njih dovimo. Nego naše, znači, da ih svakako nadamo se, da ih pozivamo lijepim riječima, lijepim savjetima, ne bili, znači, približili hajru. Također, dakle, znači, postičući ljude, znači, na činje dobra, znači, možemo iskoristiti ovu lijepu riječ, da učine kako dobro. Sve ono što recimo vidimo od lijepih stvari možemo preporučiti čovjeku, znači o nekakvih hajri projekata koje mi sami recimo činimo, možemo ga pozvati u to, znači pozvati ga da on sam, znači, sudjeluje sa nama u tome. Možemo lijepim savjetom kad znači preporučiti kako dobro, lijepu knjigu, lijepo predavanje, nešto lijepo smo na internetu možda našli pa kažemo poslušaj, potraži to, lijepo je, korisno. Isto tako možda na lijep savjet argumentalno možda pokušati odvratiti od nečega ružnog u što je upao. Opomenuti ga također, dragi braćo, spomenom vrijednosti za djelo na koje ga postičemo, znači. Pa da, znači, ove vrijednosti svakako olakšavaju nam, kad znamo da je neko djelo vrijedno, olakšavaju nam svakako činjenje tog dobrog djela. Pa na primjer, kad govoriš o sabah namazu, kad bi ustao na sabah, samo da znaš kako je to, koji je to nagrada, koja je to i kako je to lijepo djelo, zamisli da si ti toga dana pod Allahovom zaštitom, kažeš. I ako bi te neko izijetio, Allah će sa njim se obračunati. Znači ti tog dana kad klanjaš sabah u džamatu, Allah te čuva, štiti, čitavog dana. Čitavog dana Allah štiti i čuva. Znači, da ljudima znamo, znači, prenijeti i te fadilite i vrijednosti, znači, koji svakako ih postiču na dobra djela, olakšava im, znači, one bivaju njima postreg, a i nama samima, jel? Također, ako smo nekog, znači, uključili kako je dobro djelo, znači, ne zaboravimo zahvaliti se na tome, znači, molite Allah da dadne bereketa, znači, zahvaliti se na tome, pokazati da nam je stalo i da nam je drago što je, recimo, učestvovao makar neznatom nekakvom lijepom djelu. Pomogao, ne znam, podijeliti kurbane, ne znam, ili, ne znam, pitali smo ga kome trebamo ovdje, ne znam, da odnesemo nešto, jel, da damo, a on nas uputio da kaže, Allah te dobro nagradi, brate, kad sam pomogao se, vidiš kako i ti možeš biti koristan. I ti ako bude imaš u tome, jer nam ukjela, imaš udjela u toj nagradi za ovo lijepo djelo koje evo zajedno činimo. Znači, ne bi ljude, znači, svakako ohrabrili.
ohrabrali u tome. Također, da vraćo, u lijepu ovu riječ koju možemo svakodnevno znači, koristiti, jeste da se zauzmemo za druge, znači, zauzeti se za druge. Kod onih koji možda njima mogu pomoći ili otkloniti njihovu nekakav nevolju ili belaj koji se nalaze, pomoći im recimo da dođu do posla ili da dođu do svog nekakvog prava. Ja. Možemo time isto tako, kad znači tom lijepom riječi, dati lijep prijedlog recimo da se pokrene kakvo hajno djelo. Ja. Možemo čak drugima znači sudjelovati u tome da se proširi kakvo lijepo djelo. Evo sad kao što recimo ima ovaj lijepa onaj lijep projekat onaj čini se na pri Mimberu je onaj putem WhatsAppa je onaj sa lijepim ovim savjetima da se znači uključe ljudi pa to možete poslati proslijediti nekome lijepe stvari do nekog dostaviti putem svih znači ovih nekakvih savremenih pomagala ili ovih društvenih mreža možemo nju znači kad znači ukazati na zaboravljen sunnet tom lijepom riječi ili ukoriti recimo nekako ružno djelo koje se raširilo među ljudima koje nema osnovi. Možemo otkloniti od kakvog čovjeka znači kakvu nevolju ili kome svakako olakšati makar njegovu tegobu, makar znači nefsijen, znači da ga rasteretimo. Možemo isto tako sudjelovati, draga braćo, u oglašavanju kakvog hajr projekta, druženja, ne znam, predavanja, lijepog vaza ili kursa kako koji se organizuje i tako dalje. Znači možemo i mi znači tom opet lijepo riječ, to sve ubrasa u tu lijepu riječ koju možemo svakako reći znači iskoristiti je. Da li bili kod kuće na putovanju, gdje hodamo, gdje se družimo s ljudima, čekamo, ne znam, u bolnici, negdje, ne znam, pred nekakvom opštinskom, nekakvom zgradom i tako dalje. Znači možemo sa ljudima razgovarati i uvijek koristiti ove lijepe riječi, ne bi svakako Allah uzvišen dao nam neke od onih blagodati koje obećao onima koji govore lijep govor. Ja uzvišen sporta molim da nas učini onih koji slušaju njegov govor, koji govore lijepe riječi i koji će ako bude na sudnjem danu biti proživljeni u društvu sa vjerovjesnicima, Allahovim dobrim robovima, šahidima, siddikinima, a doista je to najbolje društvo. Wa ahiru davana anna alhamdulillahi rabbil alamin wa sallahu ala nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallam taslimi kathir. Barakallahu fikum. Idi.